Nova udruga, Udruga mladih, čiji je cilj okupiti mlade stanovnike Tinjana, započela je svoje djelovanje. A što se sve planira u udruzi i kako se pridružiti, pogledajte u novoj epizodi televizije Tinjan. Dobrodošli, ja sam Iva Pavletić-Crnić i pozdravljamo vas iz Tinjana. Ovdje smo povodom osnutka jedne zanimljive udruge koja okuplja mlade stanovnike ovog mjesta, Udruge mladih. S nama je predsjednica udruge Katarina Bartulić. Katarina, kada je osnovana udruga? Udruga mladih općine Tinjan osnovana je prošle godine. Prošle godine, odmah nakon što smo osnovali udrugu, bavili smo se, tako reći, birokratskim pitanjima, tako da evo nismo bili aktivni nešto previše prošle godine, ali evo od ove 2023. godine imamo već nekakve svoje projekte u vidu. Isto tako prijavili smo se i na sufinanciranje općine Tinjan za udruge na području naše općine i evo nadamo se nekakvim sredstvima pa da ove godine evo počnemo onako za pravo. A kako je uopće došlo do ideje za osnivanjem? Do ideje je došlo kada smo krajem 2020. godine još u suradnji sa Svjetlanom Marijom, inače iz udruge Zamisli iz Zagreba, osnovali zapravo povjerenstvo za izradu nacrta programa za mlade u općini Tinjan. Jedan od ciljeva tog programa bio je osnovati udrugu mladih općine Tinjan. Zapravo udruga je zamišljena kao nekakav most između mladih u općini Tinjan i same općine Tinjan, vijeća, načelnika i ostalih u općini. Jako smo zadovoljni i ponosni zapravo da smo to uspjeli u ove protekle dvije godine. Tinjan je mjesto u središnjoj Istri koje čuva svoju povijest i tradiciju. U Tinjanu se nalazi crkva Svetog Šimuna i Jude Tadeja te kapela Svetog Križa, a samo mjesto je poznato i po kamenom suhozidu. Osim toga, Tinjan je poznati po vrhunskim gastronomskim delicijama te se ponosi hižom istarskog pršuta. Osjećaj zajednice ovdje se brižno njeguje. Sigurni smo da će i ova nova udruga privući veliki broj članova. Jesu li mladi zainteresirani? Da, interes mladih. Na početku smo bili, moramo priznati, dosta skeptični. Nismo znali hoće li mladi biti zainteresirani, hoće li se mladi uopće odazvati. Imali smo nekakve tribine, fokus grupe, radnu skupinu. Više je vjerovala gospođa Marion iz Zagreba, iz udruge Zamisli, nego mi sami. Evo ovom prilikom se zaista zahvaljujemo i njoj na velikoj, velikoj podršci i potpori. Ali bilo je zainteresiranost. Na tribinu nam se odazvalo negdje oko 45 mladih iz same općine i to je nama evo dalo nekakav vjetar u leđa da krenemo dalje i da zapravo sve to ima smisla. Na koji način djelujete i koji su ciljevi vaše udruge? Da, evo mi za sada imamo aktivnih 21 člana. Imamo mlade od 15 godina starosti pa do 30 godina starosti i ono što sam već spomenula da djelujemo kao nekakav most između mladih, njihovih potreba i želja i općine Tinjan. Dakle, najprije osluškujemo mlade koje su njihove potrebe i želje na području općine Tinjan, kako poboljšati život mladih u općini Tinjan i to onda prenosimo samoj općini. A budući planovi? Da, planova za sada ima mnogo. Mi smo nekako to podijelili i program za mlade kojeg smo dakle stavili od 2021. godine do 2025. godine, ali i nekakvom našom strategijom razvijanja same udruge. Podijelili smo ih u te godine, ali nekako za ovu godinu najveći cilj nam je popularizirati zapravo samu udrugu i popularizirati naš rad, da što više mladih u općini Tinjan sazna za našu udrugu, ali da se što više mladih i aktivno uključi. Isto tako veliki cilj nam je da mladi u općini Tinjan aktivno doprinose samoj zajednici. To nam je cilj tokom svih narednih 5 godina i naravno aktivno uključivanje u sve manifestacije općine Tinjan. Čak smo evo osmislili jednu svoju manifestaciju, Dan mladih u općini Tinjan. Kako se svi zainteresirani mogu pridružiti vašoj udruzi? Da, pridružiti općini se mogu vrlo jednostavno. Imamo svoju Facebook stranicu, Instagram stranicu, mogu se javiti i općini Tinjan. Evo, mi smo otvoreni, svi članovi jedva čekaju nove članove i nove ideje i nove planove. Evo, nadamo se da će biti što više zainteresiranih.
Svi oni koji imaju inicijativu i ideju kako obogatiti život mladih kroz ovu udrugu dobit će svoju priliku da to i učine. Aktivnim sudjelovanjem svako će obogatiti rad udruge te uljepšati život u ovom čarobnom mjestu središnje Istre. A mi vjerujemo kako će vođeni primjerima starijih generacija Tinjana i ova udruga bilježiti brojne uspješne godine postojanja. Hvala vam na gledanju još jedne epizode televizije Tinjan i lijep pozdrav! Thank you.